Ok. Znači, dragi naši prijatelji bez kojih ne bismo mogli ovo što radimo, Gradski muzej Požega s Noći muzeja koja će se održati ove godine u petak, dakle 31. Dakle, ove godine Noć muzeja će se održati u petak 31. siječnja, što je zgodno. Danas je 13. siječnja, najavljujemo 31. siječnja. Dakle, posljednji dan u mjesecu siječnju. Dakle, započinjemo obilježavati svoju veliku obljetnicu 90. postojanja, kojom želimo skrenuti pozornost na sve dimenzije i širine rada svih naših odjela. E sad, ovogodišnja će Noć muzeja trajati za informaciju, dakle vama od 18 pa sve do 24 sata u sve ove naše 3 izložbene prostorije prema trgu sa sva 4 odjela našeg muzeja i to vrlo šarolikim i zanimljivim programom kojim ćemo nastojati predstaviti dugogodišnju suradnju našeg muzeja s požeškim prosvjetnim ustanovama, povijesnim udrugama, kulturnim turističkim ustanovama, ugostiteljskim inovatorima, umjetnicima i dakako posjetiteljima koje nastojimo unatoč ovim našim vrlo, vrlo skromnim uvjetima čvrsto i veselo vezati uz naš muzej. Naglašavamo dakle, da ne bi bilo zabune, kao u cijeloj Hrvatskoj ulaz na sve programe je besplatan. Na samom početku u 18 sati ugostit ćemo gimnazijalce Krugovce, dakle afirmativnu grupu mladih kreativaca koji su pod vodstvom njihove profesorice i mentorice, vama poznate Vere Čuže Abramović, svojom izložbom zaokružili muzejsku edukativnu suradnju vezanu uz izložbu Miroslav Kraljević retrospektiva koja je održana, vama poznato, krajem prošle godine u našem muzeju. Obzirom da se kolegica Vera Čuže Abramović ispričava jer nije mogla doći zbog nastave, zamolit ću našu dragu Ivanu da vam pročita dakle, njenu poruku, odnosno njenu izjavu. U Noći muzeja Krugovci će se predstaviti svojim... Kako se je predsjednik? Ivana Domanović. Sad na taksi. Teleskopski. Da, stvarno ću morat na taksi. Evo ga. U Noći muzeja Krugovci će se predstaviti svojim doživljajem Kraljevićeve izložbe i Kraljevićevih dijela kroz projekt pod nazivom Kraljević iz oka gimnazijalca. U muzeju će biti izložene fotografije, njih 30-ak, čiji akteri su učenici Katoličke gimnazije i gimnazije Požega, to jest Krugovci, kreativna radionica učenika gimnazije. Zahvaljujući otvorenosti muzeja za rad s mladima, iskoristili smo gostoprimstvo i reinterpretirali Kraljevićeva dijela u prostor samog muzeja. Time je proživljenost umjetničkog dijela dobila potpuno novu dimenziju. Na fotografijama uz Kraljevićevu sliku nalazi se Krugovka ili Krugovac koji uprostoruje samu sliku. Inspirirani bracom Dimitrijevićem i njegovom izložbom Triptychos post historicus, koja je svojevremeno bila u Mimari u Zagrebu, i mi smo progovorili umjetničkom slobodom na malo drugačiji način. Mi nismo micali slike sa zida, ali smo se tematski igrali u prostoru. U samoj Noći muzeja uz fotografije ćemo izložiti i žive modele, Krugovce unutar praznih okvira, koji će naizmjenično s fotografijama na zidu oponašati likove s Kraljevićevih slika. U pozadini će ići glazba iz vremena Kraljevića, a Krugovci će naizmjenično čitati dijelove pisama koje je Kraljević pisao svojim tetkama i stričevima. Ova izložba u muzeju ujedno je najava izložbe koja će se održati u galeriji Ciraki u Gradskom kazalištu, ali koja će biti nešto opsežnija jer će biti plod suradnje s Obrtničkom školom Požega i školom primijenjene umjetnosti i dizajna iz Zagreba. Iza čitavog projekta stoji Katolička gimnazija s pravom javnosti u Požegi, ali su učenici obje požeške gimnazije njime obuhvaćeni. Hvala lijepo Ivani. Ovom dijelu, dakle centralnom, reći će nam nešto više draga kolegica Mirjana Šperanda, koja je i šefica te cijele priče uz naše ove ostale odjele koje su... Kakav je bil? Mirjana, ne možete tako. Da, ja čekam, daj nosite što više, malo mikrofona ima još treba. Evo, drago. Hvala.
Od 19 pa do 23 sata predviđamo centralni događaj našeg programa, to je vatrogasni ples. Kroz svoj povijesti umjetnosti i etnografski odjel, Gradski muzej Požega ovim povijesno-scenskim prikazom s oživljavanjem likova iz toga doba uz izložbu razglednica Stare Požege iz 2009. godine, čija je autorica bila kolegica Španiček, želimo obilježiti 140. obljetnicu dobrovoljnog vatrogasnog društva u Požegi rekonstruiranjem tradicionalnog vatrogasnog plesa koji se u prvoj polovici 20. stoljeća održavao svake godine oko Marinja, dakle baš u ovo doba godine. Uz sudjelovanje pripadnika DVD-a, glazbene skupine Bohemija, jer znamo da su u to vrijeme upravo Česi bili nositelji glazbenog života grada, tradicijskih jela muzeja u Loncu, koja želimo brendirati kao požeški fast food, uz pića iz tog vremena, želimo živjeti ples u svim njegovim dijelovima, od programskog dijela, društvenih igara, poput šaljivog paketa i tombole, pa sve do samog plesa i torte na kraju. Zahvaljujući Gradskom kazalištu Požega, koje nam je izašlo u susret i izlazilo uvijek u susret, pozivamo sve posjetitelje, zaljubljenike u retro odjeću da se kompletno ili djelomično obuku u starinske kostime onoga vremena. To će biti. Ja ću sad zamoliti gospodina Juraja Zelića, koji dakle ispred Dobrovoljnog vatrogasnog društva, inače našeg stalnog suradnika, da evo kaže nešto više, poveže s nekoliko crta zapravo obljetnicu DVD-a s onom muzejskom i sa onom pričom vatrogasnog doma prije također jedne okrugle godišnjice, pa evo do današnjeg dana kad je ona vatrogasni dom postao uskoro ovih dana i glazbena škola. Tako je lijepo sve povezano. Gospodin Zelić, izvolite. Hvala lijepa. Evo, čuli ste da ove godine DVD Požega ima 140. obljetnicu i ova manifestacija o kojoj je priča bit će na neki način uvod u tu proslavu obljetnice koja će trajati tijekom cijele godine. Koja je veza između muzeja i DVD-a? Već je pomalo rečeno da muzej surađuje sa različitim društvima, institucijama, kulturnim institucijama i tako dalje, a negdje od 1924. godine kad je osnovan muzej, veže nas na koncu i osoba koja je osnovala muzej, pokojni gospodin Julije Kempf, koji je bio u ono vrijeme gradonačelnik, a bio je ujedno i predsjednik Dobrovoljnog vatrogasnog društva u Požegi. U vezi toga odmah da spomenem, prilikom 50. obljetnice društva u temelje vatrogasnog doma, kojeg mi sada nazivamo Stari vatrogasni dom, a koji je nadograđen sa glazbenom školom, ugrađena jedna spomenica u kojoj, tamo ima negdje malo dio te spomenice u kojoj piše ko, na koji način osniva ili gradi taj novi vatrogasni dom, a tu su i svi članovi od uprave preko ostalih članova društva koji su bili onda zaslužni građani Požege, jer još u to vrijeme Dobrovoljno vatrogasno društvo je bilo na neki način centar društvenog života u gradu Požegi. I tu svi oni koji su mi danas to kažemo elita, koji su bili elita onda Požege, ali i svi ostali obrtnici, zaposlenici, trgovci i tako dalje koji su bili vezani onda u Požegu, rado su bili članovi Dobrovoljnog vatrogasnog društva uz onaj uvjet koji je društvo imalo da to moraju biti moralni i neporočni članovi. Tako je to stajalo u pravilima. Znači, na tim temeljima je napravljena i glazbena škola, nova glazbena škola koja ima šansu da ove 2014. godine bude
otvorena i data našem građanstvu, da kažem, kao jedna nova kulturna institucija. Već je gospođa Mirjana rekla da glazba koja je negdje od početka osnivanja DVD-a Požega vezana je uz Vilima Justa kao prvoga kapelnika društva. Pripadao je i on među one koji su bili onda u zajednici Austro-Ugarske države, porijeklom vjerojatno Čeh, a upravo taj vatrogasni ples koji se danas spominje bit će nekako vezan uz glazbu društva Bohemija. Eto, to bi bilo sve, s tim da još ću malo napomenuti da će na tome vatrogasnom plesu, gdje predočavam jednu pozivnicu iz onoga vremena od 1893. godine, kako je onda izgledala i koja je originalna, tamo imate kopije, pa ko želi može to da si uzme, poziva na taj vatrogasni ples, gdje je uz sam ples ili bal bilo vezano i ostale nekakve društvene igre poput, eto mi kažemo, tombole, pa onda nekakve šaljive pošte, šaljivog zatvora i tako dalje, gdje se na taj način skupljali neka financijska sredstva za onaj dio ostalog humanitarnog rada koji je u to vrijeme bio vezan za dobrovoljno vatrogasno društvo. Tako da, eto, taj bal, glazbena škola, proslava 140 godišnje, sve je to pomalo povezano i kao tako će se odvijati 31. ovoga mjeseca. Super, hvala puno gospodinu Zeliću. Mi se nadamo da će originale, da ćete moći dakle vidjeti na našoj proslavi. A sad ću zamoliti, odnosno predstaviti dio programa u 23 sata, koji je, kao što je kolegica Mirjana rekla, ako je ovo centralno događanje, ovaj vatrogasni ples, onda je svakako vrhunac večeri body painting povijesnih kostima Požeštine. I evo, želimo vam predstaviti mladog, a naravno već afirmiranog umjetnika požeških korijena Nikolu Radmirovića, koji je već zativio zapravo svijet svojom veštinom oslikavanja tijela. Evo, zamolit ćemo ga da nam otkrije o čemu se radi. Nikola, izvolite. Evo, hvala. Ovom prilikom body painting kroz interakciju sa posjetiteljima Gradskog muzeja Požega upravo dozvoljava kroz svoju atraktivnost oslikavanja tijela pogled na intiman proces umjetnikova stvaranja upravo od početka pa do kraja. Model, u ovom slučaju skulptura, više nije rigidan, kameni, drveni objekt, već i sam svojim pokretima sudjeluje u nastajanju, odnosno građanju kompozicije koja se opet ovjekovječuje trenutkom promatranja ili se arhivira fotoaparatima. Noć muzeja Požega 2014. upravo kroz body painting stvaranja dovodi u svoje prostore umjetnike koji slikaju i stvaraju upravo tamo gdje taj rad u konačnici i pripada. Ali samo djelo nije klasično izloženo, već ga posjetitelji odnose putem iskustva ili fotografije. Casting ili odabir modela kroz otvorenost manifestacije dozvoljava sudjelovanje osoba koje žele biti dio samog stvaranja, odnosno performansa, a njihova tijela u ovom slučaju predstavljaju slikarsko platno. Casting kroz navedeno pruža priliku osobama koje se prijave na sudjelovanje da gotovo istovremeno postanu posjetitelji, model, te u konačnici završeno umjetničko djelo. Prijenosom uživo Noći muzeja putem online video platforme za prijenos događaja Požeški HR, Noć muzeja se seli u privatne domove, te na taj način donosi prostore muzeja i kreaciju, izložbu onim osobama i obiteljima koji ne mogu biti prisutne na samom izvoru događaja, šireći se tako viralno globalnim eterom interneta. Biranjem tematike oslikavanja kroz ponuđene opcije, publika opet izravno glasa, odnosno odlučuje o samom dijelu i ponovno na taj način postaje interaktivni, direktni kreator, odnosno inspiracija prema stvaranju. Hvala lijepo Nikoli. Ako ste razumjeli dobro, molit ćemo vas dakle, da objavite na neki način natječaj da svatko tko želi sugerirati što bi se moglo oslikavati na tijelu bude pozvan, odnosno daje svoje ideje. Dakle, tražimo putem stranice. Putem da li naše stranice ili vaših stranica, na koji način već to možemo, na našoj će svakako dakle biti. Nikola. Casting je javan i on je zapravo, ja ne znam da li još uvijek je na stranicama ili postavljen.
Otvoren je, evo, sad služben. Znači svatko tko želi, djevojke, Casting je otvoren. može se javiti. Ja sam spreman. Evo, Evo, mi smo već tu. Ocjenjivački sud je tu. Možemo glasati. Evo. Dobro. Casting je otvoren. Da. Napomena vama svim dragim ostalim medijima. Poljoprivredna televizija dakle, vam omogućuje svima tko god ima potrebu i želju se priključiti na ovu opciju da se dakle, direktno i na vašim portalima prenosi putem ovog zajedničkog signala, dakle može koristiti usluge. Znači tko god želi moći će uživo prenositi i na svom portalu ovo što se ovdje događa, dakle slobodno je. Evo, samo se dakle javite ili Mihaelu ili Ivanu Rilu uredniku i mislim da je to jedinstvena mogućnost u cijeloj Hrvatskoj, dakle da će ljudi putem svojih mobitela i kod svoje kuće moći gledati na svojim računalima ono što se događa kod nas ovdje. A mi ćemo još imati 2 plazme koje će i na trg to prenositi jer bojimo se da će ovdje biti prevelika gužva obzirom na temu tog dijela večeri. Dakle, moći će se vani lijepo pušiti, pijuckati ove naše delicije koje imamo u ovoj drugoj prostoriji, u našem bifeu vatrogasnom i moći će dakle iz trga gledati tko ni nestane ovdje. Evo, to je ta priča, a onda ako je dakle ovo bio centralni događaj, ovo vrhunac, doista veliko finale će biti u 24 sata. Dakle, kad startamo računalnu nagradnu igru Memori, čuvaj glavu, našeg arheološkog odjela iz Večeva, koja će trajati cijele godine do sljedeće noći muzeja. I naravno da će svatko imati priliku premjerno na ovom našem internet pultu, koji je sad Maglice pult. Dakle, pretvorit ćemo ga u internet pult gdje će se moći poigrati dakle, s tom igrom i na ovim televizorima koje ćemo imati ovdje, dakle moći će se vidjeti kako to funkcionira i evo, cijeli taj moving nekakav bit će dakle od 18 omogućeno do 24, a u 24 kreće baš konkretno igra. O samom projektu, obzirom da se radi o velikom projektu, imat ćemo zasebno presicu pred noć muzeja, tako da nemamo potrebe sad puno više širiti priču. Hvala vam lijepo i sad ćete probati ono što niste jeli 100 godina, vjerojatno, a to su vam originalne maglice, oliti poderane gaće. Neću vam širiti priču koju zabunu je uopće unio taj naziv za razliku od kroštula, fritula, fanjki i ostali koji su opće narodno poznati jer naravno ljudi rade na svom brendiranju svoje hrane tamo po Dalmaciji, Istri i ostalim dijelovima Hrvatske. Kod nas su se nazivi čak kod starih kazivača potpuno pomiješali i rijetko ćete sad naći sa sigurnošću nekog ko će vam znati reći koja je razlika između jednih i drugih. Nije bitno, nećemo vam otkrivati detalje, moći ćete jednog dana pročitati na našem blogu Muzej u Loncu, ali ovo je dakle ekskluziva da ćete sad vruće, masne, od prave masti i od pravih dakle namirnica domaćih moći probati maglice ili poderane gaće. Živjeli! Ocjena casting žirija 10. Ok.